Interkulturalne kompetencije su jako važne za rad sa izbjeglicama i ljudima sa migrantskim iskustvom. Uključuju kulturnu osjetljivost, znači da razumijemo i svjesni smo nekakvih kulturalnih razlika. Također pokazati razumijevanje prema tim kulturološkim razlikama, odnosno nekakav interkulturno uključiv pristup. Na posljedku empatija je uvijek bitna i empatija je ključna kod bilo kakvog rada sa ljudima. Želimo da svi naši djelatnici i volonteri budu kulturno osviješteni, da pokazuju empatiju kako bi ostvarili nekakvu učinkovitu komunikaciju i kako bi stvorili nekakav odnos povjerenja u kojima možemo im pomoći i oni mogu od nas slobodno se osjećati i tražiti pomoć. Free Shop je socijalna samoposluga koja djeluje unutar našeg integracijskog centra i to je mjesto gdje tražitelji azila, osobe pod međunarodnom zaštitom i svi drugi ljudi u potrebi mogu pronaći osnovne higijenske i kućanske potrepštine, odjeću i obuću. No ono što mi volimo reći je da je to zapravo puno više od socijalne samoposluge, to je mjesto susreta i prijateljstva. U naš shop dolaze ljudi iz više od 50 različitih zemalja i iz tog razloga je iznimno bitno razviti interkulturalne kompetencije kada radimo s našim korisnicima. Ono što je ključno u našem radu je razumjeti različite vjerske i kulturalne potrebe naših korisnika, stoga kroz naš asortiman pokušavamo odgovoriti na njihove različite potrebe. S obzirom na raznolikost jezika koje možemo čuti u shopu, vrlo je bitna i učinkovita komunikacija, stoga uvijek potičemo volontere da koriste jasne i kratke rečenice te da se služe engleskim jezikom, s obzirom da većina naših korisnika je tek došla u Hrvatsku i još se uvijek ne koriste hrvatskim jezikom. Početni tečaj hrvatskog jezika na A1 razini je jedna od stvari, odnosno jedan od programa koje u udruzi provodimo već dugi niz godina. Tečajevi se održavaju uz pomoć naših volonterki, odnosno učiteljica koje su većinom studentice kroatistike ili srodnih zanimanja, te one zapravo 3 puta tjedno održavaju tečajeve. Ono što je važno za njih, kao i za naše ostale volontere, da zapravo imaju razvijene interkulturalne kompetencije. Primjerice, kada govorimo o samom tečaju, tu je važno, naravno, prije svega imati empatiju i razumijevanje za razne situacije kroz koje ljudi prolaze, s obzirom da tečajevi traju od 2 do 3 mjeseca. Zapravo se tu mijenja ponekad i situacija s ljudima, odnosno neki odustaju od tečaja ili ne mogu redovito dolaziti ako pronađu posao ili slično. Osim toga imamo i primjerice neke prilagodbe u smislu za vrijeme Ramazana, ako imamo polaznike koji poste ili imaju neke svoje druge aktivnosti u to vrijeme, tu također onda prilagođavamo vrijeme tečajeva, primjerice da ne bude u vrijeme iftara, odnosno njihovih večera, nego nekada pomaknemo sat ranije ili kasnije kako bi zapravo svi polaznici mogli pohađati i dalje tečaj bez obzira na to. Autobus. Hotel. Neki od njih razviju i prijateljstva, ostanu u dobrim odnosima s učiteljicama, odnosno i dalje ih mogu povremeno pitati za neke savjete i slično. Tako da evo, to su uvijek osobe koje su stvarno spremne pomoći i koje su spremne razvijati svoje interkulturalne kompetencije i primjenjivati ih i tijekom volontiranja. Moj je konkretan posao pomoć u integraciji odraslih. Integracija odraslih se svodi na jako širok raspon nekakvih asistencija u kojima im mi pomažemo.
da li je to pomaganje kod ostvarivanja prava na zdravstvo, odnosno kod odlaska kod doktora, pomoć pri zapošljavanju, kod različitih administrativnih stvari, otvaranje bankovnog računa, nošenje sa nekom hrvatskom papirologijom. Potrebno je se osvijestiti razlika koje postoje između naših kultura. Na primjer, u asistencijama u zapošljavanju imao sam primjer osobe koja je barista i ta osoba nije bila spremna posluživati alkohol u sklopu svojeg posla. Tako da treba pokazati nekakvo razumijevanje prema kulturološkim razlikama i njegovim potrebama i onda pokušati učinkovito iskomunicirati zašto on ne želi posluživati alkohol, kako možemo doskočiti tom problemu, tom izazovu, da tako kažem. Da li možda postoje neki specijalizirani coffee shopovi u Hrvatskoj koji rade samo sa kavama ili rade sa bezalkoholnim pićem, jer njegove vještine jesu primjenjive, samo mu treba naći vrlo jednu specifičnu nišu u kojoj se on može ostvariti. Prozor. Mobitel. Kuca. Kuca. Kroz rad sa našim korisnicima i tijekom tečaja zapravo smo zaključili da su vizualni prikazi nešto što im svakako najviše koristi. Osim u samoj učionici koja je mala, ali uspjeli smo ju upotpuniti vizualnim prikazima različitim temama. To smo zapravo onda primijenili na ostatak prostora u kojemu imamo puno više vizualnih prikaza koji najavljuju neke naše aktivnosti i programe. U Free Shopu kontinuirano potičemo aktivno sudjelovanje naših korisnika, tako da vrlo često naši korisnici postaju volonteri, ali onda njihova uloga zapravo nadilazi samo volontersku ulogu jer postaju i kulturni medijatori i onda zapravo svojim poznavanjem nekakve kulture ili jezika pomažu u svakodnevnom radu shopa. Ono što je bitno je da mi ne gledamo isključivo o tome kako hrvatsko društvo funkcionira, nego da budemo svjesni da postoje različiti običaji, različite tradicije, kulture i ponašanja koja su drugačija i koja trebamo prihvaćati. Jer to čini naše društvo bogatijim i interkulturalnim. Interkulturalni pristup općenito nije nešto što je primjenjivo samo u našem radu i u našem kontekstu, nego nešto što se treba razvijati zapravo u suradnji između različitih sektora kako bismo zapravo stvorili pravednije i uključivije društvo. Stoga su ove interkulturalne kompetencije o kojima smo govorili vrlo važan dio i u edukaciji, neprestanoj edukaciji koja je potrebna i volonterima, ali isto tako i stručnjacima u različitim područjima. Stoga nam je jako važno održavati razne edukacije na ovu temu i da će na kraju primjenom interkulturalnih kompetencija stvarno doći do pravednijeg i humanijeg društva.